Pozdrav dragi gledatelji, moja današnja tema je bila zrcalni neuroni i empatija. Pa idemo prvo krenuti sa pojmom empatije. Dakle, što je to zapravo? Ako osmotrimo samu riječ empatija, vidjet ćemo da se sastoji iz dvije grčke riječi, em što znači u i patos što znači patnja ili strast. Dakle, empatija je sposobnost preuzimanja tuđeg afektivnog stanja, odnosno sposobnost da sebe stavimo u tuđe cipele. Važno je razgraničiti empatiju od drugih sličnih pojmova, kao što je simpatija, odnosno suosjećanje. Dakle, želim da zamislite dvije hipotetičke situacije. Prva situacija, naš prijatelj je bio na razgovoru za posao, razgovor je užasno prošao, on nije dobio posao. I sad je on ljut, tužan, razočaran i traži utjehu. Mi ćemo u tom trenutku se osjećati isto kao naš prijatelj i pružit ćemo mu tu utjehu. Dakle, mi ćemo prakticirati empatiju. Druga hipotetička situacija, imamo liječnika i pacijenta. Liječnik mora saopćiti pacijentu neke loše vijesti. On zna da će se pacijent osjećati tužno, razočarano, ali on u tom slučaju neće se osjećati kao taj pacijent, već će samo razumjeti njegovo afektivno stanje. Dakle, on će prakticirati simpatiju ili suosjećanje. Teorija uma objašnjava simpatiju na način da objašnjava da svi ljudi imaju sposobnost stvaranja vlastitih mišljenja, htjenja, planova, isto kao i preuzimanja tuđih. To je sve u svrhu boljeg socijalnog funkcioniranja. Smatra se da osobe s autizmom i schizofrenijom imaju manju sposobnost ovih funkcija i zato slabije funkcioniraju socijalno. Dakle, ako teorija uma tako dobro objašnjava suosjećanje, kako je onda objašnjena empatija? Moramo razumjeti da empatija nije samo jedan pojam, već da postoji više različitih vrsta empatije. Vratimo se sad opet na onu hipotetičku situaciju sa razgovorom za posao. Ako u tom slučaju prakticiramo suosjećanje, mi ćemo znati kako se naš prijatelj osjeća, ali znaćemo i da je on jedan pametan i sposoban tip i da će na jednom od idućih razgovora on svakako dobiti posao. Ako prakticiramo kognitivnu empatiju, mi ćemo se staviti na njegovo mjesto. Dakle, mi ćemo razmišljati kako bi nama bilo da smo mi bili na razgovoru za posao koji je loše prošao i šta bismo dalje radili. Ako odemo još korak dalje od toga, prakticirat ćemo afektivnu empatiju. Dakle, doslovno ćemo se osjećati kao što se naš prijatelj osjeća i imat ćemo, što je najvažnije, potrebu za pomaganjem našem prijatelju. Dakle, ta altruistična potreba je ključna razlika između afektivne i kognitivne empatije. Postoji treća vrsta empatije, takozvana motorička empatija. Ona se odnosi na sav onaj govor tijela, timski rad, mimiku i one ne tako rijetke situacije kad vidimo kako se neko ozlijedi, recimo neko se udari u koljeno i mi gotovo refleksno pravimo grimasu, hvatamo se za naše koljeno kao da smo na neki način osjetili njegovu bol. Dakle, u podlozi motoričke empatije se nalaze zrcalni neuroni koje sam na početku spomenuo, pa sad bih trebao nešto više reći o njima. Dakle, zrcalni neuroni su otkriveni 80. i 90. godina prošlog stoljeća od strane italijanskih znanstvenika. Oni su zapravo nekako nehotice otkriveni jer ti znanstvenici su proučavali mozak makaki majmuna, odnosno proučavali su koordinaciju između njihovih ruku i usta. Dakle, zaboli su elektrode majmunima u mozak, u njihov premotorički korteks i gledali su kako neuroni okidaju kad majmuni posezaju za bananom i kad je prinose ustima. Sasvim slučajno primijetili su da određena skupina neurona okida i kad majmun izvodi radnju i kad gleda nekog drugog kako tu radnju izvodi, što je najčešće bio čovjek. Tu skupinu neurona su onda nazvali zrcalni neuroni jer se oni ponašaju kao u zrcalu, dakle ponašanjem. U tom periodu još nije bio razvijen interes za zrcalne neurone, ali kasnije razvojem tehnologije, odnosno funkcionalne magnetne rezonance, oni su se počeli više proučavati kako u mozgu majmuna, tako i u ljudskom mozgu. Dakle, u mozgu čovjeka su pronađeni osim u motoričkom dijelu i u dijelu zaduženom za pamćenje i za emocije, što je navelo znanstvenike da pomisle kako se zrcalni neuroni nalaze u podlozi mnogih kognitivnih funkcija u ljudskom umu, kao što je recimo empatija. To bi bilo dosta idealno kad bi se empatija samo postojanjem zrcalnih neurona mogla objasniti, ali ipak većina istraživanja koja su rađena na tu temu imaju značajne mane. Dakle, kao prvo, nije jasno jel ti zrcalni neuroni služe samo pukom oponašanju pokreta ili služe neki način i razumijevanju motivacije iza neke radnje.
Dalje, u tim istraživanjima često nije jasno jesmo li proučavali empatiju ili suosjećanje zbog same sličnosti tih pojmova. Također, većina tih istraživanja se fokusirala na negativne aspekte empatije kao što je bol, pri čemu su ovi pozitivni aspekti kao što je sreća potpuno zapostavljeni. Dakle, treba još napraviti studija. I na kraju postoje značajna tehnološka ograničenja kod funkcionalne magnetne rezonance. Ona naime mjeri protok krvi kroz mozak, a kako se ovi neuroni nalaze dosta ispod kore mozga, njihovo krvno opskrbno područje se preklapa sa mnogim drugima, tako da postoji uvijek mogućnost da smo mjerili korelaciju umjesto kauzalnosti. Sad kad uzmemo sve ovo u obzir, možemo li zaključiti da su zrcalni neuroni odgovorni za empatiju? Pa odgovor je i da i ne. Već smo zaključili da na neki način sudjeluju u motoričkoj empatiji. No što je sa kognitivnom empatijom? Dakle, neka novija istraživanja pokazuju da iako sami zrcalni neuroni ne sudjeluju u razumijevanju motivacije, oni projekcijom u drugi udaljeni dio mozga mogu doprinijeti tom procesu. Dakle, oni bi mogli na neki način sudjelovati i u kognitivnoj empatiji. No što se tiče afektivne empatije, jasno je da ona ne mora postojati posredstvom motoričkog podražaja. Primjerice, čitamo u novinama neki tužan događaj i mi osjetimo tugu. Jasno, došlo je do empatije, ali nije bio nikakav motorički podražaj. Što znači da afektivna empatija ne zahtijeva aktivnost zrcalnih neurona niti je ovisna o njima. Evo, za sami kraj sam spremio jednu raspravu je li empatija isto što i moralnost i može li se prakticiranjem empatije poboljšati naše društvo. Ova teorija svakako ima podršku socijalne psihologije, ali neuroznanstvenici se ne slažu po tom pitanju i kao argument navode to da je empatija diskriminativna. To znači da imamo veću tendenciju altruističkog djelovanja unutar socijalnih skupina koje su nama slične. Primjerice, jasno da ćemo prije pomoći nekom unutar vlastite etničke skupine nego tuđe. Ili drugi primjer, navijači u nogometu veću empatiju će pokazati prema pripadniku vlastite navijačke skupine kad njihov tim izgubi nego kad protivnički tim izgubi prema protivničkom navijaču. Budući da moral bi trebao biti jednako primjenjiv na sve ljude, a empatija to nije, empatija ne može biti isto što i moral. Dalje imamo problem psihopata. Nasuprot uvriježenom mišljenju, psihopati imaju određenu sposobnost suosjećanja sa drugima, no problem je što oni nemaju nikakav moralni kompas i njih jednostavno nije briga šta drugi osjećaju, oni rade po svom. Onda empatija također nije nešto univerzalno dobro, dapače ona se može jako često koristiti za vlastitu dobrobit. Recimo, mi smo igrač nogometa i mi šutiramo na gol. Mi procjenjujemo protivničkog golmana kako će on reagirati. Dakle, koristimo se empatijom i to u svrhu postizanja zgoditka. I empatiju je također moguće vrlo često zloupotrijebiti. To su oni primjeri kad u vijestima vidimo nekog kriminalca i imamo empatiju prema njemu čisto zato što nam on izgleda simpatično. Dakle, uzevši sve ovo u obzir, u mom osobnom mišljenju, samim prakticiranjem empatije, koja je podsvjesni proces, ne možemo poboljšati naše društvo. Radije trebali bismo svjesno trenirati sebe i druge, osobito naše potomstvo, na to da preuzimaju perspektivu drugih ljudi koji nam nisu toliko srodni, koji su pripadnici drugih društvenih skupina i jedino tako mislim da bi se mogao premostiti jaz između socijalnih skupina. Eto, hvala na pažnji.